Zovem se Sandra Jovanović, dolazim iz Herceg Novog. Po zanimanju sam beauty terapeut i osim muzike, jako volim svoj posao. Muzikom se bavim od malena. Završila sam nižu muzičku školu, 10 godina sam pjevala u crkvenom koru i dugi niz godina pjevam u ansamblu Bokeljski galiotin i nosimo tradiciju od starih Bokelja. U svoje slobodno vrijeme volim jako puno da se bavim fizičkim aktivnostima, da jako puno šetam i da odem u crkvu. Svaki dan mi počinje na ovome mjestu gdje se opuštam uz prvu jutarnju kaficu sa mojim najboljim prijateljicama. One su moja najveća podrška. Ona je uporna, vesela, komunikativna i uspješna. Ja ću reći samo to da smo mi dobre komšije i da vjerujem u nju da će za ovo zašto se prijavila uspjeh i da će nas obradovati ne po prvi put za ovaj naš mali grad. Muzikom sam prestala da se bavim zbog nečeg što mi je najvažnije u životu. Moja mama pjeva najbolje na svijetu, mama puno te volim i navijat ću za tebe. Ali sad sam se razvijela. S tebe smo Sandra. Ugasi me, sad ne vidiš da korim. Smiri me, sad ne znaš da se bojim. Povedi me, sa tobom ću do kraja. Povedi me, sa tobom ću do kraja. Yeah.